Ovdje na ovom spomen mezarlju je bio ukopano je tijelo jednog našeg prijatelja, saborca, koji je iz Njemačke, iako je uživao svu dobrotu, bio bogat čovjek, njegova porodica jako bogata, Hrvat iz Varaždina, Kefela Anđelko. Znači na ovom mjestu ovdje ima njegov mezar. Njegova porodica je 97. godine, znači oni su iz Varaždina i oni su htjeli da prenesu to tijelo tamo i on je znači prenešeno njegovo tijelo u Varaždin. Njegov otac, znači kad god su Teočanski dani otpora, nama pošalje pismo zahvale. Mi smo zvali majku da dođe, otac mu je preminuo, majka još, znači ostali smo nekim tim dobrim odnosima. Njegovo tijelo, znači, nalazi se u Varaždinu, a ovdje, znači, ima mjesto gdje je njegovo tijelo bilo prvobitno sahranjeno.